I pozdrav ekipa, dobar dan. Evo, nakon nekoliko sati odlučio sam napraviti video. U petak nisam želio napraviti video jer se dogodila ta tragedija. Da, danas isto sam malo bilo u šoku, ali evo, odlučio sam ipak snimiti video. Danas se malo bolje osjećam. Nisam više u šoku jučer. Jučer sam stvarno bio u šoku i danas sam malo isto pod šokom, ali sad je sve ok. Sutra je taj veliki dan, koncert, 17 sati. Pijam drugi način, piši mi. To otpjevam i kraj moje karijere. Znači, to će biti toliko emotivno. Znači, 4 godine sam pjevao u muzičkom ateljevu. Tako da 9. koncert će završiti sutra. Nakon tog idem malo se prošeti po adventu. Ponedjeljak opet idem radit. Nema mi folklora. Samo idem malo trčanje. Utorak radim skraćeno, tako da utorak je Badnjak isto, tako da mogu raditi što želim. A najvažnije je utorak, jer će biti za Badnjak imam fiš, pošto sam Slavonac, tako mislim da će biti fino. A srijeda, jedva čekam Božić, jer ono, božićna radost, otvaranje poklona i to. Biće neki božićni video, to ću vam još javiti kad i gdje. Zapratio me onaj Vuk Đuričić, pa ću možda s njim snimiti vlog, to ću vam javiti i vidjet ćete kad i gdje. A sve dalje ćemo vidjeti. Možda ću sutra upaliti TikTok live. Nisam ga palio, ali možda sutra kad se vratim s koncerta vidjet ću kako će biti raspoloženje. Hoću li biti umoran od koncerta i od šetnje na advent, do adventa, hoću li biti raspoložen. Ponedjeljak je, pa neće mi biti stresan dan, pošto nemam folklor, ni folklorno pjevanje. To tek počinje 2025. Ne, 1.1. to počinje sve do, ne znam da će biti ponedjeljak, možda do ono tamo srijedu. To ćemo vidjeti. Ljudi, hvala vam na ovoj podršci svih ovih godina. Znači, kanal, od kad postoji kanal sam otvorio 2019. godine. Kanal od sada pošto jedan dobro napreduje. Plan mi je doći do 1000 subscribera. A za dalje ćemo vidjeti hoću li i dalje snimati ili neću. To ćemo vidjeti ili nećemo. Zavisi, ako ću imati volje snimat ću. Sad sam malo počeo snimati za YouTube, jer sam previše snimao za TikTok. Ali eto, to je uglavnom to. Hoće li biti dalje vlog, ne znam. Možda ću ga napraviti, možda neću. Jer ne mogu stalno vlogma se raditi. Moram ću malo i pjevat. Sutra ću prije kad se probudim, ako uspijem stići nešto otpjevat, ako ne, onda kad se vratim od Olivera ću vam otpjevat Danijelu. To ću otpjevat i onda oko 3 trebam ići sa bratom negdje i onda oko 4 ima generalnu probu i onda oko 5 je, kako se zove, oko 5 je nastup taj, jedna pjesma i
to je uglavnom to. Zahvalit ću se svima i otpjevat ću to na najbolji mogući način koji je ikad otpjevano. I tako. Što se tiče TikTok ostaje. Vidjet ću hoću li snimati dalje ili neću. Ali ja se nadam da ću snimati i eto. Ja se nadam da će ove godine Hajduk biti prvak. Ako neće, a vidjet ćemo. Ima još dosta do kraja HNL-a pa ćemo vidjeti ko će biti pravi. To su ili će biti Dinamo, ili će biti Hajduk, ili će biti Rijeka. Sve zavisi ali o tom potom. Želje su jedno, mogućnosti su drugo. Eto, to je tako. Sutra vam stavim snimak koncerta pa ćete to vidjeti. A eto, ovo je jedan kratki video, tako da što da vam kažem, like, share i subscribe. Da ne zaboravim, otvorit ću još jedan kanal, ali to će biti Coffee Time sa Antom. Znači dovodit ću goste, ali ćemo biti face to face, uživo ću dovesti, znači ćemo na kavu, pošto se zove Coffee Time, vrijeme sa kavom. Onda ću goste dovoditi s kavom pa ćemo pričati, zezat ćemo, neće biti samo posao, nego će biti i drugi sport, glazba i sve. Tako da, eto, to je, nadam se to, otvaram taj drugi kanal. I nešto, ljudi, like, share, subscribe i komentirajte. Sutra stavim video su koncerta i vidimo se u sljedećem videu, ako Bog da. Pozdrav.